mi imamo svijet u džepu. Mi imamo nevjerojatnu moć dodirom ekrana. Mi možemo sve na ekranu. Mi imamo vrata koje otvaraju u nove svijete. Mi scrollamo. Mi scrollamo. Mi scrollamo. Mi imamo prijatelje na ekranima. Mi imamo svijet na ekranu. Kad ne gledam u ekran, mogu sve. Mogu trčati. Putovati. Dodirnuti. Skakati. Osjetiti. Osjetiti boskanje. Osjetiti bol. Uprljati se. Imati prijatelja. Osjetiti umor. Osjetiti škakiljanje.